Danas su s nama načelnik stožera gospodin Dino Kozlevac, ravnateljica opće bolnice Pula doktorica Irena Hrstić, načelnik policijske uprave Istarske gospodin Božo Kirin i dobar dan, ja sam Aleksandar Stojanović, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo. Evo, unatrag 2 dana prema izvješćima, odnosno što ste dobili naša priopćenja, u subotu imali smo sve briseve negativne, od 46 briseva svi su bili negativni, u subotu smo imali 3 osobe izliječene, ali tokom dana subote imali smo jednu osobu koja nam je bila javljena da je pozitivna, radilo se o povratniku iz područja Austrije, odnosno Tirola, gdje je bris uzet direktno na Bregani kod ulaska u Republiku Hrvatsku. Ta osoba je smještena u opću bolnicu Pula i radi se s područja grada Rovinja. Tijekom jučerašnjeg dana imali smo također sve negativne briseve, od 52 uzoraka su bili negativni i tijekom jučerašnjeg dana možda ono što je najbolje isto bilo, imali smo 8 izliječenih osoba tijekom jučerašnjeg dana. Danas smo dobili, odnosno jučer na večer kasnije smo dobili rezultate analitičkih izvješća, ono što je išlo jučer. Znači od 12 uzoraka koji su uzeti u odjelu za infektologiju opće bolnice Pula, svih 12 su bili negativni, tako da je današnji dan nemamo novo oboljelih osoba. Tijekom današnjeg dana imamo još jednu izliječenu osobu, tako da je broj izliječenih osoba u ovom trenutku 31 osoba koja je izliječena. Evo, mi imamo jedan, da tako kažemo, dobar trend, nastavljamo kod nas u Istarskoj županiji, imamo jedno stabilni period, dugi period koji imamo bez novooboljelih osoba, odnosno možemo normalno pratiti situaciju što se toga tiče. Povećao nam se broj briseva koji smo uzeli od početka epidemije, znači do ovog trenutka današnjeg dana ukupno je uzeto 930 briseva, analizirano, ne uzeto nego analizirano, i u ovom trenutku samoizolacije, odnosno pod mjerama samoizolacije 986 osoba. Znači imamo jednu stabilnu situaciju koja nam daje mogućnost da još neke stvari, da tako kažem, doradimo, popravimo, odnosno stabiliziramo, a sva ta stabilna situacija, ja bih se svima zahvalio, su rezultat mjera, odnosno onoga što smo radili unazad 10 do 14 dana. Znači ovo što sada, da tako kažem, imamo stabilnu situaciju su sve rezultati onoga što smo mi prijašnjih 10 dana svi zajedno napravili. Zdravstveni sustav i građani, način naših ponašanja, komunikacije, socijalne distanci, svega što je bilo u našoj županiji. Ovo što smo radili ovaj vikend i u ovom trenutku za vrijeme uskrsnih blagdana, to ćemo vidjeti načinom naših komunikacije kako smo se ponašali, vidjet ćemo sljedećih 10 dana, odnosno sljedeći vikend će biti rezultati, da tako kažem, toga. Moramo uvijek proteći određeni period da se pokažu rezultati onog što ste radili unazad. Ta naša stabilna situacija u našoj županiji nam daje mogućnosti još nekih stvari da promijenimo i ona je stabilna, ali recimo ta stabilnost vam je, da tako kažem, relativno krhka, zato što ta stabilnost utječe nekoliko faktora koji mogu tu stabilnost nam eventualno promijeniti. I koji su to recimo neki faktori? Znači to je veliki broj osoba koji nam se nalazi u samoizolaciji, znači te osobe koje su u samoizolaciji i sve one primjene mjera samoizolacije su naročito bitne da se primjenjuju i kod osoba koje su u samoizolaciji, ono što govorimo i o osobama koje žive sa njima. To je broj, još uvijek neki određeni broj importiranih, znači slučajeva koji dolaze u našu županiju, koji sa sobom nose eventualni rizik od kontakta, odnosno od infekta. To je stabilnost zdravstvenog sustava, odnosno stabilnost sustava socijalne skrbi. Znači to su neki faktori koji mogu utjecati na našu stabilnost i oni uvijek utječu i oni se i dalje procjenjuju. Za nas je bitno, bez obzira što imamo ovaj pozitivni trend, da nastavimo sa svim mjerama koje do sad, ja mislim, jako dobro provodimo u našoj županiji, sa svim ovim mjerama koje donosi stožer civilne zaštite i naše županije i nacionalni stožer. Mi Istru ne možemo promatrati, bez obzira što imamo dobru u ovom trenutku situaciju, kao neko izolirano područje u ovo doba pandemije. Znači za nas bi bilo izuzetno važno i bitno da osim što dobro provodimo mjere na području našeg poluotoka, da i naše bliže i daljnje okruženje dobije tu stabilnost. Znači tek ta malo šira stabilnost našeg okruženja može i je jedan preduvjet za normalizaciju svih uvjeta života koji se može ostvariti na ovom području. Evo, ja bih dao riječ ravnateljici opće bolnice Pula, doktorici Hrstić, sa vijestima iz opće bolnice. Evo, izvolite.
Hvala lijepa. Ovom prilikom sretan Uskrs vama i svim vašim slušateljima i pratiteljima. Informacije prvo o ležećim pacijentima. Svi oboljeli koji su pozitivni na COVID su hospitalizirani, odnosno pod zdravstvenim nadzorom Opće bolnice Pula. Nemamo niti jednog pacijenta koji ima teže kliničke simptome i da je ugrožen sa potencijalnim stavljanjem na respirator. Prošli tjedan smo preuzeli 2 pacijenta iz KBC Rijeka i oni su u Pulskoj bolnici nastavili se liječiti, dobro su. Sutra planiramo preuzeti 3. pacijenticu koja je bila na respiratoru, klinički stabilizirana i preuzet ćemo natrag u bolnicu. Najveći problem našim pacijentima je ne samo onima koji su u bolnici, nego i oni koji dobiju informaciju da su COVID pozitivni pa moraju iz jednog recimo stabilnog i vlastitog obiteljskog okruženja doći u bolnicu. Mislim da ovako kada čovjek gleda zadnjih mjesec dana događaja sa kliničkom slikom da je to možda najtraumatiziraniji dio za sve oboljele iz nekoliko razloga. Znači kao prvo oni su sami po sebi od okoline djelomično stigmatizirani obzirom da su oboljeli. U više navrata smo pričali o tome kako pacijenti nisu krivi što su oboljeli pa tako niti oni koji dođu u bolnicu. A najgori dio kada se i prođe taj jedan prvi stres saznanja o COVID pozitivitetu, mislim da dođe onaj jedan stres nepoznate informacije do kada će to trajati i samim pacijentima, kako njima tako i nama. Pa bi iskoristila priliku nikad dovoljno se zahvaliti pacijentima što su stvarno usprkos problemima, znači manji broj njih jako teško podnosi, ali usprkos problemima ipak pokušavamo određenu stabilnu komunikaciju održati i rekla bih namoliti ih da i dalje se pridržavaju apsolutno svih mjera što Istarski stožer podržava, a to je da su svi oboljeli u kontroliranim zdravstvenim uvjetima. Ovaj Uskrs je bio neobičan svima pa i njima, ali ono što je lijepo za napomenuti da su se Gastroklub, odnosno udruženje vlasnika restorana se prilagodilo stanju pa su i dostavili, rekli bih, restoranske obroke pacijentima, pa je to dijelom obilježilo malo drugačije Uskrs nego da su u klasičnoj bolničkoj hrani. Hranu su dobili i pacijenti i zaposlenici koji su bili dežurni. Drugo stanje, govorimo o tome kakvo je stanje oboljelih među zdravstvenim radnicima. I dalje nemamo oboljele među zdravstvenim radnicima. Ono 2 što sam izvještavala o samoizolaciji je izašlo iz samoizolacije. Napravljen im je kontrolni bris i negativni su, tako da smo sada po COVID-19 pozitivitetu i dalje na 0 po samoizolaciji oboljelima. Bolnica funkcionira, dakle ima i druge oboljele, znači one ne COVID pozitivne pacijente. Moram priznati da u cijeloj priči je to sada najveći klinički izazov, jer de facto stabilizirali smo širenje infekcije u samoj Istarskoj županiji, ali u situaciji kako ovo sve dugo traje sa oprezom pristupamo svim ostalim pacijentima. Mislim da se polako nepoznanice oko straha i u radu zdravstvenih djelatnika, a i samih pacijenata smiruju, odnosno sve više poznatih činjenica, a sve manje nepoznatih. I vidjet ćemo kako će dalje ići. Nadam se da će se nastaviti ovako dobrim tempom, pa evo hvala i pacijentima našim i zdravstvenom osoblju i svih koji sudjeluju u sustavu, pa i vama medijima koji stvarno prilično objektivno i točno i dovoljno informativno izvještavate javnost. Hvala lijepa. Hvala ravnateljici, riječ bi dao načelniku stožera, gospodinu Kirinu. Izvolite. Dobar dan svima. Evo ja bih samo kratko izvijestio o stanju vezano uz mjere Nacionalnog stožera Republike Hrvatske i odluke koje su na temelju toga i donesene. Policija ova protekla 2 dana nadzirala mjere vezano uz samoizolaciju. Mogu vas izvijestiti da nismo imali slučajeva kršenja mjera samoizolacije u protekla 2 dana, što je dobro. Vezano za odluku o ograničenju
zadržavanja na ulicama i drugim javnim prostorima. Također nismo zabilježili kršenja tih mjera i te odluke, tako da evo s ove strane možemo biti zadovoljni. Jedino gdje smo zabilježili kršenje mjera to je vezano za odluku o zabrani napuštanja prebivališta, jer smo protekla 2 dana na našim kontrolnim točkama zabilježili 39 slučajeva gdje osobe nisu posjedovale adekvatne propusnice i zbog toga su morali biti vraćeni sa punkta u mjesto svog prebivališta. Evo, ja bih iskoristio priliku i zahvalio svim stanovnicima Istarske županije na savjesnom i odgovornom ponašanju kad su mjere u pitanju. Nadam se da će se tako i nastaviti i da će kršenje ovih mjera biti svedeno na minimum, odnosno da ih u nekom narednom razdoblju neće i biti. Evo, zahvaljujem. Evo, zahvaljujem načelniku na kratkom i sažetom izvješću. Evo, za kraj gospodin Kozlevac kao načelnik stožera. Evo, dobar dan svima, dobar dan građankama i građanima Istarske županije i zahvala na strpljivom, discipliniranom poštivanju mjera na području Istarske županije, pogotovo u ovim blagdanskim danima, uključujući i danas. I ja se svima u ime cijelog stožera zahvaljujem, jer su oni ključ cijele aktivnosti naše koju provodimo, struka, stožer. Prema tome, bez sinergije i poštivanja svega onoga što je u borbi protiv koronavirusa doneseno i na razini županije i na razini države, ne bi bilo uspješno, ne bi bilo dobro bez takvog ponašanja. Rezultati su tu, ni blizu nas ne zavaravaju, niti blizu nas ne uspavljuju, nego dapače, još ćemo žešće krećemo dalje, znači u svim onim aktivnostima za koje smatramo da bi još trebalo poduzeti, a da održimo postojeće stanje. Zahvaljujem bi se svim ljudima koji su ovaj vikend produženi za vreme blagdana radili i osigurali da svi zajedno možemo za sada biti mirni. Pozdravio bih posebno i želim brzo ozdravljenje našim pacijentima koji su u bolnici, jer ja sam uvjeren da će i oni što prije se izliječiti i izaći iz bolnica. I zahvalio bih se vama medijima, jer ste vi jedna od bitnih karika, poluga u cijeloj aktivnosti, jer naše poruke, naše mjere sve moraju doći do zadnjeg građanina Istarske županije. Jedna od najefikasnijih poluga su mediji. Hvala vam lipa svima vama. Ono što želim naglasiti, da ćemo mi sada sve te mjere sagledavamo dnevno i danas i sutra i tako dalje. Imamo nekoliko aktivnosti koje ćemo sada provoditi, kao što sam rekao, izvijestit ćemo vas na vrijeme. To će sve biti aktivnosti koje moraju doprinijeti da održimo postojeće stanje kako je sada pozitivno, odnosno da i koronavirus, kad bi bilo moguće, a biti će moguće što prije, da ju iskorijenimo s područja Istarske županije. Pomno pratimo u suradnji sa nacionalnim stožerom ukupnu situaciju. Kao što je rečeno, mi nismo izolirani otok, mi nećemo moći funkcionirati ako je nama okruženje drugačije. Okruženje u Italiji i Sloveniji, na njega ne možemo djelovati, ali pomno ga pratimo kako će biti. I ono što možemo u ovoj situaciji, a zahvaljujući svima nama, štititi taj prostor od neću reći nekontroliranog, nego ja bih rekao i nepravilnog dolaska, bez propusnica, bez kontrole i tako dalje. Evo ga podatak koji je iznijela policija je dobar podatak, znači da kontroliramo situaciju. Nije dobro što se još mnogi ljudi odlučuju ne poštivati mjeru, ali tu mjeru moramo se odlučiti, moramo je poštivati. I ja bih pozvao onaj mali postotak građana koji još uvijek ne shvaća ozbiljnost i potrebu poštivanja mjera, da poštuju i dalje. Ali ono što smo vidjeli jučer, što smo vidjeli prekjučer i uvjeren sam i danas, evo do pola dana, to je ono što nam daje za pravo da su građani odgovorni, ogromna većina, i da svi zajedno moramo žestoko raditi i dalje da iskorijenimo tu bolest. Ja dalje ne bi ništa imao za dodati, to je to. Hvala. Evo, zahvaljujem načelniku. Prije vaših pitanja kratko bi još dao riječ doktorici Hrstić s jednom nadopunom. Zaboravila sam možda reći najvažniju stvar, a rezultat svega ovoga i načina kako postupamo je i
postotak kliničke slike među našim pacijentima. Jako važno je za naglasiti da sada mjesec dana, znači ako računamo 25. veljače sve počelo 8. ožujak, prvi pacijent u Istarskoj županiji, mi do sada imamo 37% izliječenih pacijenata. I ja vjerujem, analizirajući te podatke, je da upravo te mjere zdravstvenog nadzora, kontinuiranog zdravstvenog nadzora je doprinijelo da imamo toliko visoki postotak blagih kliničkih slučajeva i relativno brzo, rekla bih pod navodnicima, relativno brzo toliki postotak izlječenja. Izuzetno bitno i od težine kliničkih slučajeva, znači na onih 82, samo 3 ih je završilo na respirator, znači značajno manji postotak teških pacijenata. Voljela bi da tako i ostane. Evo, 37% izlječenje je iznad postotka izlječenja za Republiku Hrvatsku, pa nas to jako veseli. Evo, hvala. Evo, zahvaljujem ravnateljici, izvolite pitanje. Ako može za načelnika stožera, ipak je sutra 14. travnja taj datum koji smo često spominjali kao jedan okvirni rok ovih mjera. One se ipak nastavljaju dalje, ali ljudi su znatiželjni, pitaju s obzirom da je baš sutra taj 14. travnja. Da, mi smo procijenili na najbolji mogući način i odredili datum 14. To znate da su to bile mjere kad smo ih mi donijeli i prije nacionalne razine i počeli ih provoditi, što nam daje za pravo da smo dobro napravili. Mi smo donijeli odluku u petak, mislim da je iskomunicirana sa svima vama. Rokovi su sada usklađeni sa nacionalnim rokovima. Nacionalni rok 14. je 19. a što se tiče predškolskih, školskih i visokoškolskih ustanova je do opoziva. Tako da smo mi rokove uskladili i rokovi idu dalje. Kao što vidite, ima potrebe još da ti rokovi budu dalje. Mi sutra ne bi mogli ukinuti sve ono što smo donijeli taj dan, a to znate da smo preporučili ugostiteljski objekti, trgovine, dućani, sve ono što smo napravili. Prema tome, pozivam građane da se još strpe. Da li će to biti 19. procijenit ćemo. Malo je optimističan datum, ali činjenica je da moramo se sada uskladiti, nema potrebe da se uskladimo kad je nacionalna razina donijela ono što smo mi željeli da se donese i što smo mi donijeli. Izvolite. Ako može za gospodina Kirina, s obzirom na ove e-propusnice, evo, desile su se neke nezgodne situacije. Naime, to je sad jedan univerzalni sustav u kojem ljudi moraju sve digitalno napraviti i unijeti određene podatke. Nažalost, ima ljudi koji ništa od onih ponuđenih stvari nemaju. Dakle, nemaju novu osobnu iskaznicu, nisu uvedeni u sustave građani, nemaju token, nemaju mogućnost prema zadanim mjerilima napraviti te propusnice. Što s njima? Pa sve takve građane ja bi uputio na stožer civilne zaštite, da se njima obrate u njihovo uredovno radno vrijeme, njihove urede, i onda će im oni izdati propusnica adekvatno. Uzeti od njih potrebite podatke i unijeti u sustav propusnica i na taj način će za njih izraditi propusnice. Ako se to odnosi na dio propusnica koje moraju sami građani pribaviti, a ne poslodavci ili liječnici ili neko drugi. Znači preko stožera, lokalnih stožera civilne zaštite. I da li netko zna što se događa u hotelu Puli? Tamo su susjedi primijetili ljude koji preskaču u ogradu i nekakva čudna zbivanja. Mi nemamo takvih dojava, ali... Ne znam, je li hotel ispražnjen? Mogu ja? Evo, to će, da. Dakle, evo, načelnik policije je rekao da nema takvih dojava. Hotel Pula je na svome mjestu, on je u sustavu koji smo mi uspostavili na području županije vezano za liječenje oboljelih od koronavirusa i nikakvih problema tu oko toga nema i ja bih vas zamolio svih da damo mira hotelu Puli. Aha. Doktorice Krstić, trudnice opet imaju pitanja. Šta sad trudnicama fali, osim što su se porađale od petka do... Šta kažu trudnice? Zašto
svako rodilište može donositi vlastite odluke i zašto praksa nije izjednačena u svim rodilištima. Dakle, u nekim rodilištima se i prema preporukama WHO-a i dalje dozvoljava prisustvo muža porodu, ali u pulskom ne. A opet ostajemo kući sa muževima do zadnjeg trena. Kad govorimo svako rodilište, vjerojatno mislite na svako rodilište u svijetu, a ne samo u Hrvatskoj. Da, jer u Hrvatskoj je takva politika je naše opće bolnice i ja bih se zadržala na toj preporuci iz razloga što mislimo da nam je u ovom trenutku važno ne samo zbrinuti trudnicu i bebu, nego zbrinuti i zdravstveno osoblje, a i sve ostalo. Mjera koja je možda našim trudnicama i našim čelnicima ginekologije bila najtraumatičnija je to da će opast natalitet, odnosno broj poroda. Ja vam mogu reći da dapače broj poroda je narasao, znači nije narasao iz neposrednog uzroka, nego je stvar u tome da nije, kako bih to rekla, dobar odnos prema našem rodilištu nije prekinut usprkos COVID infekcije, a od sutra, to smo i najavili, idu u nove prostore i mislim da će samim time biti bolje. Dakle, odgovor na pitanje je ostajemo pri tome zašto svatko donosi svoje, zato što svatko reagira i uporno govorimo da nećemo centralizirati odluke koje se trebaju decentralizirati po osnovu lokalnih uvjeta. Mislim da je to dobra odluka, pa evo, ovaj period će biti za bez prisustva pratnje na porodu. Zašto se unatoč preporukama zabranjuje kontakt majke i djeteta ako je dijete na drugom odjelu, primjerice na neonatologiji? Je li to točno? Kako onda funkcionira dojenje, recimo, sad u ovom periodu? Pa koliko ja znam, nemam točnu informaciju o tome, mogu provjeriti, nisam imala nekakvih pritužbi oko toga, pa se ciljano sa tim pitanjem nisam bavila, ali mogu vidjeti da li je postojao neki drugi razlog zašto se ne preporuča kontakt ili je teoretski bilo jednokratno zbog nekih organizacijskih problema, ne znam odgovor u ovom trenutku. Trudnice. Evo samo kratko pitanje za vas, gospodin Stojanović, ili za gospođu Hrstić. Kada očekujemo dolazak ovih testova koji su najavljeni? Znam da se govorilo početkom ovog tjedna. Što se tiče ispitivanja u Zavodu za javno zdravstvo, pa laboratorij je proveo interkalibraciju, odnosno validaciju svojih metoda. Što se toga tiče tijekom vikenda, mi smo tijekom današnjeg dana očekujemo, ajde mogu vam sad reći, dobili smo dio da je sve uredno napravljeno. Znači očekujemo dobivanje, da tako kažemo, ovlaštenja, odnosno potvrde ovlaštenosti laboratorija, osposobljenosti laboratorija za provođenje svega toga. Znači mi u toku ova sljedeća 2 dana ispitivanja bi se mogla početi, odnosno nema više zapreka što se toga tiče da ispitivanja. Organizacijski ćemo još jednom proći svu metodu i prema tome kupljeno je sve što treba i dobivena je potvrda i znači u toku ova 2 sljedeća dana će se početi ispitivati uzorci u laboratoriju Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. Gospodine Kozmelac, koliko još mora čekati ono sjeverozapadno područje Umaga, Novigrada i Buja da se i kod njih provede sloboda kretanja? Danas ćemo to procijeniti. Danas ćemo to procijeniti, vidjet ćemo. To je pitanje dana. Izvolite. Ok, zahvaljujem lijepo i hvala još jednom.